Mogu za ovo sve 1000 eura i opet mi osjeti 900 kuna aplikacije. Htjela sam još 500 kuna staviti za rijeku. Onda bi to trebalo biti, čekaj sad malo. Sad ćemo biti čekaj. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Sad ćemo biti izračunati i napisati. Čekaj, ovo me pili da je gladna i nešto se sili dok ja ne dam jesti. Izdavac u kući ili vani? Vani. A sto bi vratila u ovoj tamo što smo bili.